Istarski ogranak stranke Demokratske akcije Hrvatske danas je održao konferenciju za medije na kojoj su svim pripadnicima bošnjačke nacionalne manjine uputili poziv da na predstojećim parlamentarnim izborima u nedjelju glasaju za njihovog kandidata Bermina Meškića. Tko je Bermin Meškić i zbog čega bi mu Bošnjaci trebali dati glas, pojasnio je Jasminko Hasanbašić, član Istarskog izbornog stožera STA Hrvatske. Bermin Meškić, magistar prava, završio pravni fakultet u Zagrebu 2012. godine. Tijekom studiranja je 2 godine bio demonstrator na katedri građanskog prava. 2014. godine preuzmao dužnost službenog mešihata. Završio diplomatsku akademiju, jednogodišnji stručni studij pri Ministarstvu vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske. Obnašao dužnost člana savjeta za nacionalne manjine pri vladi Republike Hrvatske. Na konferenciji je istaknuto kako je upravo Meškić inicijator projekta besplatne pravne pomoći za pripadnike bošnjačke nacionalne manjine i muslimane u Republici Hrvatskoj. On ovako već 2 godine radi kao pravnik besplatne savjete. Sad će uvesti i tu jedan tjedan ili kako hoće, gdje će davati te besplatne savjete. Drugo, osnovat će tu jednu unutar tih 5 nacionalnih zajednica, jedan savjet. Da će tako i Albanci, i Makedonci, i Slovenci, i svi imati pravo i predlaganje i bit će bliže. Kandidat STA Hrvatske raditi će i na tome da se prekine s praksom kojom su u ovoj stranci nezadovoljni. Ako odete upisati svoje dijete u matični ured, kad navrši 18 godina, oni mu brišu kao Bošnjak. I onda mora ponovo otići on sam da se izjasni. Na tome će on raditi da se to prekine s tim. Radit će na tome da Bosna i Hercegovina i Hrvatska imaju bolje odnose, mada su i to dobri, ali da još budu bolji, narešto na razini manjinski tim i Bošnjaci, zapošljavanja, stipendije. Bermin Meškić je na izborima kandidat kako bošnjačke, tako i makedonske, crnogorske, slovenske i albanske nacionalne manjine, te sve njih STA Hrvatske poziva da u nedjelju na manjinskoj listi zaokruže broj 5.